Zdaj, posebnih ukrepov urad za mladino direktno za podeželje nima. Seveda, ko stopamo pa v to polje na nek način s tem, ko smo glavni usklajevalec teh različnih aktivnosti politike mladih, s tem tudi, ko sodelujemo z različnimi organi, naprimer z ministrstvom za kmetijstvo, oziroma spremljamo izvajanje teh ukrepov, spremljamo učinke teh ukrepov. Tukaj bi rada tudi poudarila to dobro sodelovanje z lokalnimi skupnostmi, preko katerih, bom rekla, mi še največ dosegamo mlade na podeželju. Ugotavljamo neke enake pogoje tako za mlade v mestih kot na podeželju, za njihovo celotno udejstvovanje, se pravi od zaposlitve do bivanjskih razmer, v bistvu zato, da lahko odraste oziroma da dosegajo mladi potem seveda neko stopnjo avtonomije. Zdaj, čisto konkretne ukrepe seveda ima bolj ministrstvo za kmetijstvo, tam so na voljo številni ukrepi, o njih tudi redno obveščamo mlade, recimo o njih smo tudi pisali na našem portalu mlad.si, ki je namenjen seveda vsem mladim v Sloveniji in takšen ukrep je recimo tudi nepovratna sredstva za pomoč mladim pri zagonu, se pravi kmetij oziroma prevzemanju kmetij. Vezano za to, znate da svake godine raspisujemo konkurse za udruženje jedinice lokalne samouprave, samo 14. godine do danas 722 projekta su raspisana. Prošle godine imali smo 15 projekata koje obuhvataju mlade iz ruralnog područja, negde iznos je bio oko 50 miliona dinara. Dakle, kroz te projekte, između ostalog, sprovodeći nacionalnu strategiju za mlade, targetiramo upravo i ove probleme koje su mladi naveli i u ruralnom području da imaju, pre svega zapošljivost mladih i stvaranje odgovarajućih uslova za život u ruralnom sredini. Što se tiče zapošljivosti, kroz projekte MOS-a od 14. novama u saradnji sa međunarodnim partnerima, oko 40.000 mladih je bilo na različitim obukama za povećanje kompetencija za zapošljivost, preko 3.300 je bilo na stručnim praksama, a zaposlilo se direktno preko 2.600 mladih. Pored toga imamo dobru saradnju sa međunarodnim partnerima i ono što preduzimamo jeste različite vrste istraživanja kojima pokušavamo da ukažemo i drugim akterima, ne samo znači našem ministarstvu, šta je to što se može preduzeti pre svega u oblasti poljoprivrede i poljoprivredne proizvodnje, jer najveći deo mladih u ruralnim sredinama se ipak bavi poljoprivredom. Politike za mlade osnovni su put rješavanja problema mladih, te sveobuhvatnog podizanja kvalitete njihova života i osnaživanja njihova društvenog položaja. One su usmjerene jasnom definiranju problema mladih i nalaženju rješenja ili mjera za razvoj položaja mladih. Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku u suradnji s mladima, predstavnicima mladih i drugim relevantnim dionicima izradilo je nacrt novog nacionalnog programa za mlade za razdoblje od 2020. do 2024. godine. Strateška područja dokumenta slijede načela i smjernice Europske strategije za mlade, što je važno obzirom da su i Europski ciljevi za mlade i Europska strategija za mlade rezultat 6. ciklusa strukturiranog dijaloga s mladima, kojim je sudjelovalo oko 2500 mladih iz Republike Hrvatske, pri čemu je Republika Hrvatska zauzela visoko 4. mjesto po uključenosti mladih u ovaj proces. Prioritetna područja odgovaraju na aktualne potrebe mladih u Republici Hrvatskoj i ciljaju stvaranju boljih prilika za mlade u područjima obrazovanja, zapošljavanja, aktivnog sudjelovanja, socijalne uključenosti, zdravlja i sporta, ruralnim područjima, kulturi, radu s mladima te prilikama i mogućnostima u europskom i globalnom okruženju. U odnosu na prijašnje strateške dokumente za mlade, posljednji će po prvi puta obuhvatiti i nova strateška područja poput mladi u ruralnim sredinama i rad s mladima. Mjere ovog strateškog dokumenta usmjerene su poboljšanju vještina, znanja i kompetencija mladih u svrhu njihove lakše integracije na tržište rada te aktivne i odgovorne društvene participacije. Formirane su kao sustav podrške u borbi protiv siromaštva i socijalne isključenosti mladih. Promatrajući mlade kroz demografski kontekst, važno je ulagati dodatne napore u ujednačavanje šansi mladih iz ruralnih sredina i mladih s manje mogućnosti, da su u skladu s tim navedene mjere usmjerene njihovu uključivanju, promicanju jednakih mogućnosti i aktivnog sudjelovanja,
te poboljšanju zapošljivosti svih mladih. Osobito važan dio ovog dokumenta čine preporuke jedinicama lokalne i područne regionalne samouprave, koje imaju izravnu ulogu u kreiranju mogućnosti za mlade u lokalnoj sredini, da djeluju u partnerstvu s državom i organizacijama civilnog društva u ostvarenju ciljeva i provođenju aktivnosti za dobrobit mladih navedenih u novom strateškom dokumentu za mlade. U planu su izmjene zakona o savjetima mladih, a kako bi se dodatno unaprijedilo i potaknulo sudjelovanje mladih na lokalnoj razini, u procesima odlučivanja o upravljanju javnim poslovima od interesa i značaja za mlade i njihovo aktivno uključivanje u javni život. Savjete mladih čine mlade osobe s područja jedinica lokalne i područne regionalne samouprave, te imaju izravnu ulogu u kreiranju mogućnosti za mlade u lokalnoj sredini. Osiguravanjem financijskih sredstava, ministarstvo potiče udruge mladih i za mlade na osmišljavanje i provedbu projekata usmjerenih mladima. Prioriteti natječaja slijede strateška područja nacionalnog programa za mlade i usmjereni na aktivno sudjelovanje mladih u društvu, informiranje i savjetovanje mladih, organizaciju slobodnog vremena mladih, osposobljavanje za društveno poduzetništvo i samozapošljavanje, rad s mladima koji nisu u sustavu obrazovanja i osposobljavanja te koji nisu zaposleni, mladi u NEET statusu, rad s mladima u ruralnim sredinama i mladima u sustavu socijalne skrbi, izradu lokalnih i područnih regionalnih programa za mlade i drugo. Korištenjem sredstava iz Europskog socijalnog fonda, ministarstvo nastoji dodatno odgovoriti na izazove s kojima se susreću mladi i omogućiti razvoj, unapređenje kvalitete i dosega nekih od postojećih inicijativa ili realizaciju novih odgovora na pitanja o značaju za mlade. U planu je objava javnog poziva za prijavu programa usmjerenih mladima za financiranje iz sredstava Europskog socijalnog fonda faza 2, a planirani iznos financijskih sredstava za ovaj poziv iznosi 27,75 milijuna kuna.